Usnula civilizacija 21, Sibirski cedar 21, Anastazija, prva knjiga, Vladimir Megre. Onaj koji pomaže i odgaja vaše dijete. Postavljajući Anastaziji pitanje o tome na koji način komad zemlje s nasadima može pridonositi odgoju djece, ja sam očekivao da ću od nje čuti odgovor poput toga: da je djeci potrebno ljubav prema prirodi. Ipak sam pogriješio. Priroda, razum svemira učinili su tako da se svaki novi čovek rađa kao gospodar, car. On je sličan anđelu, čist i bezgrešan. Još maleno otkriveno tijeme prima ogromni dotok obavijesti iz svemira. Sposobnosti svakoga novorođenoga pružaju mu mogućnost da postane najmudrijim bićem u svemiru, poput Boga. Ono vrijeme za koje on spoznaje smisao, značenje čovjekova postojanja, odsječak je od svega 9 zemaljskih godina. I sve što mu za to treba, već postoji. Roditelji samo ne bi trebali iskrivljavati stvaran, prirodni ustroj, odvajati dijete od najsavršenijih tvorevina u svemiru. Ali roditeljima svijet tehnokracije to ne dopušta činiti. Sto vidi beba kad prvi put svjesno promatra. Ona vidi strop, rub krevetića, krpice, zidove, oznake i vrijednosti umjetnoga svijeta, stvorenoga tehnokratskim društvom. I u tom svijetu postoji majka, njezine grudi. Tako je dakle, zacijelo, nužno, misli ona. Njezini roditelji joj nude s osmijehom, kao draguju, svakakve zvekave i piskutave predmete, igračke. Zašto? Njoj će dugo trebati da shvati zašto oni zveče i piskutaju. Beba će to pokušati shvatiti svjesno i podsvjesno. Zatim će ti isti, nasmiješeni roditelji, uvezivati u nekakve krpice, što joj je neudobno. Ona će se pokušati oslobodi, ali uzalud. A jedini je način prosvjeda je vrisak. Vrisak prosvjeda, molba za pomoć, vrisak ljutnje. Od toga trenutka anđeo i gospodar postaju sirotinja, rob što prosi milostinju. Djetetu se uručuju, jedna za drugim, obilježja umjetnoga svijeta kao blagodat, nova igračka, nova odjeća. I upravo time daju do znanja kao da su ti predmeti najvažniji u tom svijetu. Iako je još maleno, ali je već najsavršenije biće u svemiru, i tako se oni spontano odnose prema njemu, kao prema nesavršenom biću, pa mu se čak i u tim ustanovama gdje se, kao to vi mislite, školuje, opet isto govori o vrijednostima umjetnoga svijeta. Tek mu oko 9. godine ovlaš spominju kako postoji priroda, kao dodatak nečemu drugom, važnom, misleći pritom na ono što nije od prirode stvoreno. I većina ljudi ne uspijeva spoznati istinu do kraja svoga života. Reklo bi se jednostavno pitanje, u čemu se sastoji smisao života? Tako i ostaje nerazriješenim. A on je, smisao života, u istini, radosti i ljubavi. 9-godišnje dijete, koje je odgojeno u svijetu prirode, shvaća svemir jasnije od znanstvenih ustanova u vašem svijetu i od mnogih priznatih znanstvenika u vašem društvu. Dosta Anastazija, ti sigurno misliš na poznavanje prirode ako će ono voditi isti život kao i ti. Tu se ja s tobom mogu složiti. Ali je suvremen čovjek prisiljen živjeti upravo u našem svijetu tehnokracije. Postoje još takve znanosti kao matematika, fizika, kemija, jednostavno znanje života, njegove društvene pojavnosti. Sve su to za onoga tko je jednom spoznao smisao svemira sitnice. Ako on to poželi, ako bude smatrao da se treba istaknuti nekom području znanosti, tad će se lakoćom prestići sve ostale. Čovjek svijeta tehnokracije ništa još takvoga nije izumio čega nema u prirodi. Što više, savršeni mehanizmi koje nije stvorila priroda, samo su tužna slika onoga što već postoji u prirodi. Dobro, neka je tako, tati si obećala ispričati kako se može odgajati dijete u našim uvjetima, kako se mogu razviti njegove sposobnosti. Samo pričaj o tome razumljivo, pokaži na konkretnim primjerima. Ja sam već oblikovala takve situacije i pokušala sam došapnuti jednoj obitelji. Ovim je roditeljima uspjelo dobiti neobično čisto, sposobno dijete, ono bi moglo donijeti dobrobiti onima što žive na zemlji, ali... Roditelji stižu s tim 3-godišnjim djetetom na svoj komad zemlje, u ljetnikovac na selu i sa sobom donose njegove drage igračke. Umjetne igračke, koje remete stvarne prioritete u svemiru.
O, kad oni to samo ne bi činili. Ta dijete se može zabaviti i privući drugom zanimljivijom stvari nego što je besmislen, što više, štetan dodir s predmetima koji nisu stvoreni prirodno. Ako se bavite sadnjom, zamolite ga neka vam pridrži sjemenje, pripremljeno za sadnju, ili neka raskopa gredicu, ili neka samo stavi sjemenku u pripremljenu jamicu. Pritom mu pričajte o tome što vi radite, na primjer, moguće je ovako. Mi ćemo staviti sjemenku u zemlju i posuti je zemljom. Kad sunašce zasja i zagrije zemlju, sjemenka će se ugrijati i ona će početi rasti, dijete će pogledati sunašce i iz zemlje će progledati nezrela mladica, evo ovakva. Ako se mladici svidi, ona će postati sve većom i većom i moći će prerasti u drvo, ili nešto manje, u vjetić. Ja još želim da nam ona donese ukusan plod, pa ćeš ga i ti jesti, ako ti se svidi. Mladica će pripremiti svoj plod za tebe. Svaki put kad dolazite s djetetom na svoj komad zemlje ili kad se ono budi ujutro, prvu stvar koju treba učiniti jest predložiti mu neka pogleda je li nikla mladica. Ako ugledate da je mladica nikla, pokažite da se radujete. Kad presađujete sadnicu, tad neka vam ono prinese po jednu stabljiku. Ako se slučajno prelomi, uzmite u ruke prelomljenu stabljičicu i recite, ja mislim da ova neće živjeti i neće nam donijeti ploda. Ona se slomila, no pokušajmo je ipak posaditi. I posadite pokraj drugih barem jednu slomljenu. Za nekoliko dana, kad se sa svojim djetetom ponovno približite gredici, s već očvrsnutim stabljikama rajčice i pokažite svojemu mališanu i slomljenu stabljiku koje vene podsjetite ga da je ona bila slomljena prilikom sadnje. Pritom se razgovarajte s djetetom poučnim tonom. S njim treba razgovarati kao sa sebi ravnim čovjekom. Dijete vas u nekim stvarima nadilazi, na primjer, u čistoći namjere. Ono je, anđeo, ako vi to uspijete shvatiti, tad ćete već moći dalje djelovati po intuiciji, pa će upravo se vama vaše dijete postati čovjekom koji će i vas učiniti sretnima. Kad budete spavali pod vedrim nebom, uzmite i svoje dijete sa sobom, smjestite ga pokraj sebe, pa neka i ono pogleda na zvezdano nebo, ali nikako ne objašnjavajte niti nazive planeta, niti to kako vi razumijevate njihov postanak i predodređenje. Jer vi to ne znate, pa će uvriježeno mišljenje koje postoji u vašem mozgu samo skretati dijete od istine. Njegova podsvijest zna istinu i ona će sama prijeći u njegovu svijest. Vi mu samo možete kazati kako volite gledati na svjetleće zvijezde, upitati svoje dijete kakva mu se zvijezda sviđa više od drugih. Uopće je jako važno znati postavljati djetetu pitanja. Sljedeće godine treba mu ponuditi svoju vlastitu gredicu, urediti je, pružiti mogućnost, neka na njoj radi sve što zaželi. Nikako ne treba prisiljavati raditi nešto na njoj ili ispravljati ono što je ono uradilo. Može ga se samo pitati što želi. Pomoć mu se može pružiti samo ako ga se zatraži za dozvolu da se s njim zajednički radi. Dobro, dobacio sam u nepovjerenju Anastaziji, možda će se to dijete zainteresirati za biljni svijet i možda će postati dobar agronom, ali ipak, otkuda će se u njega pojaviti znanja o drugim područjima? Pa kako otkuda? Stvar nije samo u tome da će ono znati i osjećati kako i što uspijeva. Najvažnije jest da će ono početi misliti, analizirati i u njegovom će se mozgu probuditi stanice koje će raditi čitav njegov život. Upravo zahvaljujući njima postat će pametnije, darovitije u odnosu na one u kojih su ove stanice uspavane. Glede stvarnosti, onoga što vi zovete napretkom, ono će se možda pokazati nenadmašnim u svakom području. A znatna čistoća njegove namjere, koja je veća nego u drugih, učinit će ga najsretnijim od svih. Odnos koji je uspostavilo sa svojim planetima omogućit će mu da stalno prima sve novije i novije obavijesti i da razmjenjuje obavijesti. Sve će to primati njegova podsvijest i prenosit će svijesti u vidu novih i novih misli, otkrića. Izvana će biti običnim čovjekom, ali iznutra, vi takve zovete genijima,